Dobrodošli u novi video. U novom videu ćemo se malo odmaknuti od teme jagoda i obradit ćemo jednu jako zanimljivu temu, a to je krečenje stabala voćaka. Nekada je krečenje voćaka bila nezaobilazna praksa našim voćnjacima, danas je to malo i zaboravljeno, međutim to je jedna jako bitna mjera koju svaki voćar, odnosno svaka osoba koja ima neki mini voćnjak, mali voćnjak, jedno stablo, dva stabla treba uraditi. Krečenje voćaka je najvažnija mjera koja se treba uraditi u našem voćnjaku. Krečenje voćaka se radi većinom u jesen kada vegetacija završava i kada pupanj završava, a također uslijed obilnih kiša kada se kreć spere sa stabala, to krečenje se može uraditi i krajem januara. U našem slučaju vidimo da je sa ovih stabala kreć poprilično skinut, odnosno kiša ga je saprava, tako da ćemo mi krajem januara odraditi još jedan postupak krečenja. Zašto se krečenje radi? Zašto krečimo stabla? Stabla krečimo iz više razloga. Prvi i najvažniji razlog je zašto stabala voćaka od štetočina. Sljedeći razlog iz kojeg krećimo stabla je snižavanje temperature stabla, odnosno umanjivanje tih temperaturnih kolebanja. Uslijed temperaturnih kolebanja dolazi do širenja tkiva stabala i to širenje ne može pratiti kora stabala i stablo jednostavno puca. Dakle, ako obojimo stablo se dosta sporije zagrijavati i neće doći do toga problema. Također, obojena stabla će usporiti dosta vegetaciju, čak prema nekim istraživanjima usporavanje vegetacije od 5 do 7 dana, tako da u slučaju proljetnih mrazova koji su u našim područjima dosta česti, neće doći do naglog cvjetanja, odnosno uništavanja plodova. Dakle, da sumiramo, stabla bojimo iz više razloga. Prvi razlog je dezinficiju, odnosno rješavanje štetočina. Drugi razlog je usporavanje vegetacije. Treći razlog je sprečavanje mrazopuca. I četvrti razlog je, naravno, razlog estetske prirodnosti i obojena stabla izgledaju dosta ljepše. Ovdje imamo jedan klasični primjer mrazopuca, odnosno pucanje kore stabala. Taj mrazopuc, odnosno pucanje kore stabala, obično se dešava sa južne strane stabla gdje je temperaturno kolebanje najveće. U ovom slučaju ova pukotina je već naprskana modrom galicom i sada ćemo pokušati to riješiti krečenjem stabala, odnosno dodavanjem sastojaka koji će spriječiti dalje širenje bolesti. Sljedeći korak je da pripremimo smjes kojim ćemo krečiti. Dakle, u ovom našem slučaju, pošto je voćnjak mali, dovoljno nam je ova smjesa od 3 kg gašenog kreča. U nju ćemo dodati 200 g sumpora i 50 do 100 g soli. To možemo dodavati sol proizvoljno jer jedina funkcija soli je da ova smjesa bolje pređe stablo. Dakle, u našu smjesu dodajemo sumpor. Dodajemo proizvoljno nekih 150 g soli i to sada trebamo sve dobro izmiješati da se smjesa pripremi. Ovakvu smjesu je najbolje ostaviti 12 do 24 sata da se sve te komponente sjedine i nakon toga možemo krenuti sa procesom krečenja stabala. 24 sata kasnije, evo nas na istom mjestu, imamo četku, smjesa je tu, naše prvo stablo je tu i možemo krenuti sa procesom krečenja. Ovako, dobro namočimo da se ova smjesa fino zalijepi na stablu i pošto je ovo mlado stablo, bojimo ga do prve grane koja se račva, odnosno 20 cm iznad stabla. Ova boja sada ne izgleda bijelo skroz, međutim kad se osuši pokazat ću vam kako to zaista izgleda. Idemo dalje, nećemo preskočiti ni ovo malo stablo.
Dakle, kod krečenja stavova je jako bitno da nanesemo dovoljan sloj boje, da se to sve fino natopi, a ovo je ono stablo koje ima problema sa mrazopucom, tako da ćemo njemu posvetiti posebnu pažnju. To je ta pukletina. Tako da nju ćemo sada dobro natopiti. Kao što kažu, nadati se najbolje. To je to. Ovaj postupak ćemo dalje ponoviti kod svih stabala. U ovim slučajevima nije vam potrebno nikakvo znanje, dovoljno je samo dobra volja i to je to. Smjes smo napravili svjesno malo ređu, tako da stavo bolje može upiti. Vidite, i ovo stavo već ima svoje ožiljke, tako da ćemo to fino premazati. Kao što kažu, nadati se najbolje.